puta svima hvala. Skrila si sunce u oku, sunce što tek za nas ja. Spremila zvijezde u Dravu, da si tvoj bratice zna. Svu ljubav krčage srećeno ispili mi smo do dna. Zlato nam venama teče, ljubavi pitomača. Pitomača je najdraže mjesto u kojem djetinjstvo spi. Izdali si stura šesto, ali kadnici ti. Pitomača najdraža pjesmo, mladosti i ljubavi. Uvijek u srcu je pjesmo, kad u nje došedaš ti. Gle ispod ovoga svoda, zauvijek djeca smo mi. Ne znaš gdje počinje ona, a gdje završavaš ti. Pitomača je najljepše mjesto u kojem djetinjstvo spi. Izdali svi su naš često, ali kadnici ti. Pitomača najslađa pjesmo, mladosti i ljubavi. Uvijek u srcu je tijesno, kad u nje došedaš ti. Uvijek u srcu je tijesno, kad u nje došedaš ti. Poštovani posjetitelji ovdje u dvorani Osnovne škole Petra Preradovića u Pitomači, dragi naši slušatelji Hrvatskog radija i svih lokalnih radiostanica, dragi gledatelji Hrvatske televizije, gotova je završna večer glazbenog festivala Pjesme Podravine i Podravlja Pitomača 2008. Što reći na kraju? Hvala svima koji su puno dara, puno ljubavi. Prije svega to se odnosi na autore, izvođače i na vas, drage Pitomačanke i dragi Pitomačani, uložili i u ovogodišnji 16. po redu festival Pjesme Podravine i Podravlja. Što ćemo reći nego otvaramo natječaj, pišite, šaljite svoje radove da bi Pitomača 2009. bila još ljepša, još bolja.
I na kraju naš tradicionalni pozdrav, zato što je Sveti Vid zaštitnik Pitomače. I uvijek na kraju Pitomačkog festivala pozdravljamo vas sa Do vidova!